Tijekom veljače je optimizam oko oporavka gospodarstva i distribucije cjepiva prevagnuo strah od pooštravanja mjera i sporije dinamike procijepljenosti. Uz to su dodatni fiskalni poticaj u SAD-u te očekivanje bržeg rasta utjecali na rast inflatornih očekivanja. Posljedica ovoga je pritisak na cijene američkih državnih obveznica. Povezanost među obvezničkim tržištima utjecala je na preljevanje pritiska na obveznice u eurozoni. Navedeni smjer kretanja cijena smo očekivali, međutim iznenadila je brzina kretanja. Otvaranja i oporavak gospodarstva, a time i rast inflacije utječu na rast prinosa, odnosno rade pritisak na cijene obveznica. Međutim, za razliku od SAD-a, gospodarski rast je u eurozoni i dalje usporen. Također, viša inflacija koja se očekuje u narednom periodu vjerojatno je tranzitorna, odnosno očekujemo da će slabiti prema kraju godine. U proteklom periodu zbog navedenih razloga su centralne banke Fed i ECB i dalje isticale kako će biti strpljive i neće žuriti s podizanjem kamatnih stopa. Fed naglašava kako je gospodarstvo još daleko od ciljeva koje je potrebno zadovoljiti kako bi se zaoštrila monetarna politika i počeli podizati kamatne stope. ECB je dodatno verbalno intervenirao komentarom da prate razinu prinosa. Oprezni su s obzirom da su visoke razine kamata rizik koji bi mogli utjecati na brzinu oporavka u eurozoni. Iz navedenog razloga očekujemo bolju izvedbu obveznica u eurozoni nego u SAD-u. Također, u narednom periodu očekujemo da će ECB povećati kupnju obveznica s obzirom na manje volumene otkupa u proteklim periodima. Ovo će dati podršku obveznicama u narednom periodu. Interkapital dolar bond je uslijed korekcije na obvezničkim tržištima zabilježio pad prinosa. Ipak radi se o blažem padu s obzirom da su obveznice u portfelju kraćeg dospijeća, te su manje osjetljive na promjene cijene. U narednom periodu planiramo zadržati kraću duraciju fonda.